Obrve imaju važnu ulogu u oblikovanju našeg lica. Zadnjih nekoliko godina popularne su guste i izražene obrve. Kada su obrve pretanke zbog dugotrajnog čupanja ili su zbog ozljeda ostali ožiljci, može se napraviti i transplantacija obrva. Gustoća obrva može biti i genetski uvjetovana. Gubitak dlačica može biti uzrokovan i opeklinama. Transplantacija obrva je iznimno zahtjevna tehnika, jer zaista svaka dlačica mora biti na svom mjestu i jako bitno je poštivati prirodni kut rasta i smjer, naravno, obrva i tako usađivati i dlačice koje transplantiramo u područje obrva da bi dobili najprirodniji i najbolji rezultat. Kod transplantacije obrva najčešće se koristi takozvana FUE metoda, koja je manje invazivna od strip metode. Postupak FUE transplantacije obrva isti je kao i postupak transplantacije kose. Često se primjenjuje i nova tehnika gdje se u područje obrva transplantiraju nešišane dlačice. Tada su rezultati vidljivi odmah. Za vađenje folikularnih jedinica možemo koristiti ili FUE metodu, koja je danas najpopularnija, gdje vadimo jednu po jednu folikularnu jedinicu iz donorske regije instrumentima koji su promjera manjeg od milimetra. Na ovaj način ne ostaje vidljiv ožiljak u obliku linije na davajućoj regiji. FUE metoda omogućava prirodan izgled obrva i trajno rješenje. Za transplantaciju se najčešće koriste folikule kose sa zatiljnog područja ili iznad uški. Mogu se koristiti i dlačice na nogama, ispod pazuha ili pubične regije. Najbitnije je prije operacije odrediti koje dlačice na tijelu su najsličnije onima u obrvama, tako da obavezno radimo analizu svih dlačica na tijelu trihoskopskom kamerom i onda se odlučujemo ovisno o kvaliteti koja će najbolje odgovarati u obrvama. Zahvat se izvodi u lokalnoj anesteziji i u potpunosti je bezbolan. Pacijent odmah odlazi kući, a nakon tretmana nema vidljivih uboda ili ožiljaka povezanih sa zahvatom. U prvim tjednima nakon transplantacije koža može biti blago crvena ili suha. To je prirodna pojava koja nestaje u roku od 5 do 7 dana. Nakon zahvata je bitna njega primajuće regije kao i donorske regije, higijena, špricanje sa specijalnim sprejom obrva, izbjegavanje teških fizičkih aktivnosti, nekakvih velikih napora. Dlake iz transplantiranih folikularnih jedinica najčešće ispadnu nakon 10 dana. Nove dlake počnu rasti od 15 do 16 tjedana nakon zahvata. Ponekad je te dlake potrebno šišati. Dlačice rastu u dužinu, naravno, pogotovo ako se radi o kosi, to su dlake koje rastu dugačke. Nekad se desi da nakon određenog vremena dlačice poprime karakteristike primajuće regije, pa onda rastu kratko kao obrve, no nekad se to i ne desi pa je potrebno za uvijek šišanje. Liječnica Maletić sretna je zbog jedne posebne transplantacije, dječaku koji je zbog opeklina lica i tijela izgubio 2/3 obrve, te dio vlasišta vratila je osmijeh na lice transplantacijom dlačica. Osim što su ključan faktor za dobar izgled i naše samopouzdanje, obrve imaju i funkcionalnu ulogu. Obrve u svoju estetsku funkciju imaju i zaštitnu ulogu, tako da one štite oko. Štite oko od znoja, od prašine, znači sav znoj koji se slijeva niz čelo zadržava se na obrvama i tako se spriječava ulaz u oko i zato oko nije iziritirano. Konačan rezultat vidljiv je u periodu od 6 do 12 mjeseci. Nakon toga, ako klijent želi dodatno progustiti obrve, zahvat se može ponoviti.